vidjeli ste. Imala sam problema sa zubima dugo godina. Navlake su se počele pomicati. Doslovce na živo su se vadili. Prve bore su mi se pojavile već u ranim 30. godinama. Gospođa je klasičan primjer žene čija je koža opuštena i ima vidljive bore. Stigao je dan u kojem je 54-godišnja odgajateljica iz Siska dugo maštala. Pa osjećam se dobro, iako ne idem svaki dan na operaciju. Ja malo jesam zbunjena od pripreme za današnji dan, ali ne odustajem od svog cilja. U klinici za estetsku kirurgiju Ljubica će se uskoro podvrgnuti korekciji nosa i donjih kapaka, faceliftingu, liposukciji brade te dermoabraziji područja oko usana. Pred samu operaciju slijedile su i posljednje pripreme. Sad ćemo označiti regiju gdje ćemo raditi liposukciju. Evo ga, tako. Odlično. Fino. Za zatezanje vrata. I drugi šav nam ide onda za zatezanje donjeg i srednjeg lica. I tu očekujemo da će nam se podignuti. Znači, ovo tu mora nam ići gore. I to je to. I s tim ćemo dobiti fino jedan lijepi lifting efekt. Prirodan izgled, prirodan zategnuti izgled lica. To je cilj. Još ćemo napraviti dermoabraziju. Tako, dakle gornje usnice. Zategnut ćemo lice, zategnut ćemo bore donjeg i srednjeg lica, kao i u gornjem dijelu kapke. Evo ga, priprema je gotova. Jeste spremni za operaciju? Pa jesam, ali sad sam malo sam uzbuđena sad. To je sasvim normalno. Evo idemo, ajmo polako. Nije prošlo dugo, a Ljubica je već bila pod općom anestezijom na operacijskom stolu. Zahvati na njezinu licu mogli su započeti. Evo ga, pričekali smo 15 minuta i sad krećemo sa liposukcijom vrata. Ova vrsta zahvata izvodi se po principu hidroliposukcije, kako bi se tijekom operacije lakše, pravilnije i sigurnije aspirirala željena količina masnog tkiva. Krajnji rezultat zategnut je i pomlađeni vrat. Faceliftingom se zateže opuštena koža lica uz odstranjenje njenog viška. Dobna granica za ovu operaciju nekada je bila oko 50. godine života, ali je danas pomaknuta na blizu 40. upravo zbog kontinuiteta u očuvanju ljepote i svježine lica. Sad smo završili lifting i krećemo sa kapcima. Blefaroplastika, odnosno korekcija kapaka, spada u male i vrlo efikasne estetske zahvate. Suvišak kože i masnog tkiva precizno se odstranjuje prema izmjerenom i ucrtanom obliku, a radi što boljeg rezultata upotrebljava se kirurški konac tanak kao ljudska kosa. I na posljedku, dermoabrazija gornje i donje usne te područja brade pomoću koje će se zagladiti sve sitne bore na Ljubičinom licu. Operacije su završene, sve je prošlo po planu. Sada slijedi oporavak koji će trajati oko 10 dana. Već sutradan posjetili smo Ljubicu, ne bi li se uvjerili da oporavak teče po planu. Upravo sam se probudila i dobro se osjećam. Sve je prošlo bez ikakvih problema i nemam nekakvih posebnih bolova, ni nelagoda i neugoda. 2 tjedna nakon, nastavili smo s preobrazbom 54-godišnje odgajateljice djece predškolske dobi. Sljedeći korak makeovera odlazak je k priznatoj stomatologinji. Tajna zdravih zubi krije se u 5 pravila. Dobroj higijeni usne šupljine, pravilnoj prehrani, fluoridaciji te pečaćenju i antibakterijskom liječenju. Izvolite, sjednite. Hvala. Da mi vidimo stanje u vašim ustima. Kako je? Možete otvoriti. Ohoho, vrlo zanimljivo.
Stanje u usnoj šupljini kod gospođe Ljubice, blago rečeno, jako loše. Pacijentica je došla sa velikim bolovima, to su stari protetski nadomjesci, starim tehnologijama i mislim da će tu biti jako, jako puno posla. Ispod mosta i po rentgenskoj snimci smo našli svašta, ali ne brinite ništa. Sada je dosta priče i idemo na posao. Može? Prije svega ćemo skinuti staru protetiku. Stvari su vrlo komplicirane. Komplicirana endodonska liječenja i nakon toga ćemo raditi novu protetiku sa novim tehnologijama, CAD/CAM tehnologijama, a rezultat ćemo vidjeti. Vjerujem da svi vi s nestrpljenjem iščekujete vidjeti Ljubići novi izgled. No više o svemu već za 7 dana u ekstremnom makeoveru In magazina.